Jeste se vi kad osvrnuli oko sebe i pogledali kako ovaj svijet danas funkcionira? Kako se ljudi ponašaju jedni prema drugim? Koliko su ljudi stvarno povezani s Bogom? Da li uopće ima oni koji su povezani s Bogom? Kako ljudi žive? Da li gledaju jedni na druge kao na braću? Ili gledaju jedni na druge kao na neprijatelje koje trebaju uništiti? Kako ljudi danas gledaju jedni na druge? Šta se dešava u ovome svijetu? Da li ljudi žive u božanskoj ljubavi? Mi živimo u raju? Ili gdje smo mi? U paklu prije? Nije li ova zemlja postala pakao? Je, velika je tama na zemlji, ogromna tama, ogromna tama, ljudi ne poznaju više Boga i ne ljube svoja bližnja ljudska bića kao sami sebe, ne gledaju svoja bližnja ljudska bića kao braću, nego ih gledaju većinom kao neprijatelje.